Dobrodošli u City Pulse. Evo što vam donosimo. Pučka kuhinja, ponos Velikogoričkog Crvenog križa. U zračnu luku stigla Viktorija, djelatnica s posebnim zadatkom. HNK Gorica od sada se vozi u autobusu klupskih boja. Ljudi često imaju predrasude o onima koji su dotakli dno, završili na rubu egzistencije i potrebna im je pomoć, čak kada se radi i o jednom toplom obroku u danu. Upoznajte pučku kuhinju Gradskog društva Crvenog križa. Gradsko društvo Crvenog križa široj javnosti poznato je po akcijama darivanja krvi i povezuje se s polaganjem prve pomoći u autoškoli. No ovo društvo pruža niz drugih usluga ljudima u potrebi, pa su tako izrazito ponosni na svoju pučku kuhinju, koja brine da oko 50 korisnika ima svaki dan topao i ukusan obrok. Usluga i hrana je vrhunska, to je iz vrhunskog restorana, ja mislim, ja ne znam, znao sam ko kuha prije, sad ne znam da li se to promijenilo, ali to je vrhunska hrana. Jučer su bili odresci, pohani, prekjučer ne znam kaj, pa sutra, prek sutra bude kelj, vrhunski kelj, kaj moja baka, mislim, po receptu moje bake, mislim, hrana je vrhunska, tu se ne može šta uopće prigovoriti. Između djelatnika i korisnika stvorio se jedan topli ljudski odnos, a i odnosi među samim korisnicima su dobri. Snaga ljudske solidarnosti možda se upravo ovdje najviše osjeti. Apsolutno smo svi prijatelji, a smo svi, apsolutno smo svi dobri. Evo ga, ima jedna romska obitelj, velika, Gita koliko, 6 ili 7? 7 članova, sad imaju 7. člana friškoga, bili smo na krstitkama. Znači i Romi i uopće to se ne gleda ništa tu u hodniku, kad se mi vidimo, mi smo si svi tako dobri, svi se šalimo, svi se zafrkavamo. Kako smo doznali, hrane uvijek ima dovoljno, pa su dobrodošli i oni koji možda nemaju pravo na besplatan obrok, ali su vrlo blizu praga siromaštva. Pozivam građane, ako misle da oni ili njihovi neki susjedi, prijatelji ili rodbina su u takvoj situaciji da su im prihodi, krediti, najam stana, nešto što im se dogodi u životu, doveli ih do toga da nemaju novaca za topli kuhani dnevni obrok. Da se jave u Crveni križ, svaki dan od ponedjeljka do petka kod nas mogu dobiti jedan topli, lijepi obrok. Ljudi često imaju predrasude o onima koji su dotaknuli dno. Većina njih nekad je imala sređene živote, ali u nekom trenutku stvari su krenule u neželjenom smjeru. Ne treba ljude stigmatizirati, ne treba ljude osuđivati. I vrlo često imamo krivu predodžbu. Nisu to ljudi koji su samo od početka, od svoje, ne znam, rane dobe bili slabog imovinskog stanja. Danas kapitalizam je na dijelu i svakome se može dogoditi. Dogodi se da su ljudi otišli u mirovinu, da je mala mirovina, da su im ostali neki krediti, da im se dogodila neka bolest ili nešto u obitelji, morali su sve to prodati i maltene su završili na cesti, maltene su završili bez prihoda za nekakav kvalitetan obrok. Tako da trebamo biti otvoreni u svojim pogledima i ne biti skloni osuđivanju. Osim toplim obrokom, korisnici se u Crvenom križu mogu opskrbiti i odjećom i obućom. Riječ je o zaista dobro očuvanim komadima, a ponekad i markiranim. Građani donose jako lijepu odjeću, nije to kao što je nekad bilo da nam je falilo odjeće. Hiperprodukcija je proizvodnja odjeće, ona je sve jeftinija, vi možete kupiti danas relativno dobro svaku sezonu svašta. Tako da ta roba je dobre kvalitete, nije iznošena. Često organiziraju besplatni buvljak pod motom ne kupuj, ne bacaj, recikliraj. Svako može doći i uzeti ono što mu se sviđa, što mu paše, što mu odgovara. Zašto da to sve završi na reciklažnom dvorištu? Retro je in, vintage je in. Pronađite neke Varteksova stara odjela, kapute, balonere. Balonere niko više neće, ali to je eto fora, jako lijepa proizvodnja, jako lijepo je to izrađeno. Tako da pozivamo ljude da dođu. U Goričkom Crvenom križu zaposlene su i dvije domaćice, koje brinu o pomoći njezi starijim i nemoćnim osobama. Tu su osobni asistenti za osobe s invaliditetom, kao i dva kombija za njihov prijevoz. Osim toga, postoji i posudionica ortopedskih pomagala. Zaista širok spektar pomoći raznim vrstama korisnika. Uz 8 zaposlenih, veliki dio tereta nose i volonteri. Bez volontera ništa.
Mi bez volontera ne bismo mogli funkcionirati. Ja nisam spomenula, mi imamo nešto što se zove gradski interventni tim. Nama sad ne daj Bože po ovoj kiši da dođe poplava. Mi imamo preko skoro 50 ljudi koji su već educirani, koji su bili i na bivšoj poplavi, radili na migrantskoj krizi i tako dalje. To su ljudi koji su završili naše edukacije, koji onda mogu doći i odvolontirati. Vi bez volontera ne možete ništa. Plemenitost na djelu, ono je čime se odlikuju dobrovoljni darivatelji krvi. Jedina želja i motiv je pomoći drugim ljudima, a neki su kroz svoj životni vijek ruku ispružili 100 puta. U organizaciji Gradskog društva Crvenog križa u restoranu Feniks obilježen je Dan dobrovoljnih darivatelja krvi grada Velike Gorice. Provodi se uspomen na prvu organiziranu akciju dobrovoljnog darivanja krvi 1953. godine u Sisku. Evo, kao što vidite, dobrovoljni darivatelji su ovdje, bit će to prilika da im uručimo priznanja. Pitali ste me, nema ih puno, ima ih jako mnogo koji su ove godine stekli neko jubilej nekakav, 10, 20, 30, 40, 50, 75, 100 pa i 150. Imamo ove godine jednog darivatelja koji dobiva priznanje za 150 puta darovanu krv. Zamislite samo da 150 puta ispružite ruku, a kamoli da date još 4,5 deci krvi. To je zapravo stvarno herojsko djelo, to su naši heroji velikogorički i ovo je prilika da im se odužimo, da im dodijelimo ta priznanja, da im se zahvalimo i da pozovemo druge ljude, druge građane da bar jedanput godišnje učine dobro djelo, spase nekom život i daruju krv. Ismet Sulejman Egić ruku je ispružio ravno 100 puta. Iskreno, krenuo sam zato što su me drugi naputili na to, a krv dajem zato što se ja osjećam bolje i što ću drugima bolje napraviti. To mi je jedini razlog, nema tu. Nikad nisam koristio slobodan dan da bi ja to koristio neke druge svrhe. Evo, samo radi toga. Sve grane medicine bile bi nezamislive bez transfuziologije. Bolesnicima je nadoknada krvi transfuzijom presudna za ozdravljenje, a često im život spašava upravo darovana krv, lijek koji se ne može proizvesti. Pa gledajte, oni su de facto i ponos Crvenog križa i ponos naše Velike Gorice, a onda ti vjerojatno i šire domovine. To su sve ljudi koji su, gledajte, vidite, to su dobri ljudi. Oni daju dio sebe, daju svojim prijateljima, a najveća sreća vam je u životu ako pomogneš prijatelju. Nama je osnovni interes da mladi ljudi dođu i da počinu davati krv. Imamo toga, moram reći, dosta i odaziv je jako dobar i Velika Gorica prednjači u Hrvatskoj po broju darivanja krvi. Imamo pomoć i društveno-političke zajednice, naročito do gradonačelnika, tako da smo jako ponosni, a i Hrvatski Crveni križ jako stoji iza nas. Zadovoljni smo jako. Prilikom darivanja koje traje 10 minuta, iz vene se uzima 450 ml krvi, a u njoj su svi njeni sastojci. Krvni pripravci koji se posebnom metodom izdvajaju iz krvi ključni su u liječenju onkoloških bolesnika te predstavljaju naše nacionalno blago. Najprije zahvaljujem Gradskom Crvenom križu na dugogodišnjem radu i djelovanju. Posebno od srca zahvaljujem svojim sugrađankama i sugrađanima koji dugi niz godina darivaju krv, a time spašavaju živote. Plemenitost Velikogoričana na djelu vidljiva je i kroz broj prikupljenih doza krvi. Mi dajemo oko 3300 doza, a Zagrebačka županija ima potrebe za oko 10. Tako da znate, sva ta krv ide u Zagreb u bolnice, a znači naših 3300 doza je značajna brojka. Tako da Goričani su izvrsni. Puno ima mladih darivatelja, pogledajte. Darivatelji krvi odgovorni su ljudi jer razmišljaju o budućnosti. Darujući krv sada, unaprijed vraćaju dug onima koji će, ako ikada budu teško bolesni, pomoći njima. Pozivam sve sugrađanke i sugrađane i u budućnosti da darivaju krv, za time ima potrebe, a time itekako pomažu onima kojima je pomoć najpotrebnija, a ja mogu reći u ime grada da imamo izuzetno kvalitetnu i dobru suradnju sa našim Gradskim Crvenim križem i vjerujem sada kada budemo kreirali proračun i donijeli za 2020. godinu da će biti izdvojena i veća sredstva kako bi oni mogli biti na usluzi našim sugrađanima.
Kroz zadnja dva mjeseca u ovoj godini putnici Zagrebačke zračne luke moći će upoznati i komunicirati s jednom posebnom djelatnicom aerodroma. Njen je zadatak pokazati što sve posjetitelji mogu vidjeti i doživjeti na području cijele županije. Informira, prezentira, komunicira, ali i pleše. Upoznajte novi adut turističke zajednice Zagrebačke županije, Viktoriju. Ovaj humanoidni robot predstavljen je u zračnoj luci Franjo Tuđman, idealnom mjestu na kojem će najviše domaćih i stranih turista u interakciji s Viktorijom doznati najatraktivnije lokacije i ljepote Zagrebačke županije. Viktorija je zapravo naša uspješna suradnja između jedna od vodećih svjetskih tvrtki u robotici i tvrtke Uptech, s kojim smo imali prilike se upoznati na samitu u Dubrovniku ove godine, kad je bio samit premijera Srednjoistočne Europe zajedno sa kineskim premijerom. Imali smo tu čast biti izabrani na B2B sastancima i prepoznali su ono što smo sve radili u zadnjih 4 godine, bavimo se turizmom i IT-em, i krenule suradnje na tom projektu, tako da je evo naša Viktorija prvi humanoidni robot na ovom području Europe. Odmah su naši partneri s kojima smo već imali dugu suradnju, među inima i jedan od vodećih partnera iz Zagrebačka županija, prepoznala ovu krasnu priču i vrlo brzo smo se zapravo dogovorili i omogućili da Međunarodna zračna luka Zagreb bude jedna od prvih u ovom dijelu Europe koja će imati visoku tehnologiju, potpuno drugačiji inovativan pristup davanju turističkih informacija svim putnicima i posjetiteljima, kako našeg glavnog grada, tako i cijele Hrvatske. Znači, praktički Hrvatska i Zagrebačka županija koja slovi kao pametna županija je nastavak onoga što već u svijetu se uvelike na velika vrata događa. Glasom, pokretom i tekstom ona predstavlja jednu od vrhunskih tehnoloških dostignuća u turističkoj industriji. Ona je zapravo znači sustav koji se stvarno na nju može svašta isprogramirati. U ovom slučaju, u ovom pilot projektu koji će biti mjesec dana, implementirali smo 2 jezika, znači hrvatski i engleski. Ona ima 3 glavne funkcije, znači interakciju sa korisnicima, davanje informacija i jednu vrstu zabave, odnosno entertainmenta. Ona će zapravo biti ovdje na službi putnicima, davat će razno razne turističke informacije Zagrebačke županije, moći će poslati razglednice na vaš mail krasnih motiva Zagrebačke županije, moći ćete s njom zaigrati kviz i osvojiti nagradu, tako da, evo, bit će, siguran sam, uvelike će zadržati i privući veliki broj posjetitelja koji kad izađu ovdje sa dolaznih perona, odnosno dolaznog dijela, neće odmah izjuriti van ovoga, nego će se ovdje zadržati prije odlaska zapravo iz Međunarodne zračne luke dobiti što više kvalitetnih informacija za bolji boravak. U slučaju da Viktoriji nitko od putnika ne priđe dulje od 2 minute, ona kreće u svoju šetnju zračnom lukom u potrazi za novim interakcijama. Ja bih rekao da je ovo nešto opet novo iz Zagrebačke županije, to je kako inovativnim novim tehnologijama prezentirati prije svega turizam Zagrebačke županije kroz dolazak evo putnika ili samih turista u Međunarodnu zračnu luku, pa smo kroz evo jednog robota koji će u mjesec dana u budućem vremenu ovdje prije svega govoriti o tome kako i na koji način i što je turizam Zagrebačke županije, koje destinacije treba posjetiti. Čini mi se da je to nešto što evo, će nam dati nove potencijale, dat će nam novi razvoj turizma u Zagrebačkoj županiji, ali mislim da puno toga u zajedništvu sa gradom Zagrebom možemo reći da Zagrebačka županija u zadnje vrijeme postaje značajnija kontinentalna destinacija. A evo kako je simpatična Viktorija našla put do Zagrebačke županije. Pilot projekt humanoidnog robota, znači turistički informativni centar Zagrebačke županije, dogovoren je u suradnji između partnera turističke zajednice Zagrebačke županije koja je inicirala ovaj projekt. Jednako tako Međunarodne zračne luke Zagreb i našeg naravno glavnog i ključnog partnera Zagrebačke županije. No nemojmo zaboraviti turističku zajednicu grada Zagreba koja nam je dala veliku podršku u ovoj inicijativi i radu. Jer ono što je ključno da po statistici broja dolazaka turista, naravno Zagrebačka županija unatrag godinu dana bilježi porast broja turista, a ključni turisti iza naših domaćih su naravno turisti iz Kine. Pokušali smo pratiti trendove i doći na jedan inovativni pristup našeg humanoidnog robota, kako naše turiste dočekati u zračnoj luci da se oni osjećaju što bolje, što opuštenije i da osjete gostoprimstvo Republike Hrvatske gdje god krenu. Prema strategiji Pametna županija, koja se temelji na razvoju informacijske i komunikacijske tehnologije na području Zagrebačke županije do 2023. godine, naglasak je stavljen na jačanje i povećanje konkurentnosti županije, što dokazuje i Viktorija.
Zagrebačka županija je pametna županija i u korak s time Turistička zajednica Zagrebačke županije je osmislila projekt pilota humanoidnog robota Turističkog informativnog centra i evo od danas pa narednih mjesec dana naša Viktorija će davati informacije svim turistima koji dođu na područje zračne luke Franjo Tuđman o blagodatima, ljepotama, posjetima, vizurama. Žensko ime humanoidnog robota nikako nije slučajnost. Budući da u sustavu turističkih zajednica većinom rade žene, a mi želimo da radimo sa srcem, tako da smo našoj Viktoriji dali jednu priču o snazi, upornosti i jednom srcu ljudskom faktoru kako bi ona što bolje prezentirala turističku ponudu Zagrebačke županije. Nesumnjivo će Viktorija imati pune ruke posla do kraja prosinca, posebno od strane mlađih generacija. Koja čini mi se da će biti i korisna, ali posebno čini mi se mladim generacijama zanimljiva da čuju kako naša Viktorija, naš robot, komunicira s onima koji su došli i na koji način im prezentira destinaciju u Zagrebačkoj županiji. Ogranak seljačke sloge Buševec ponovno je gledatelje počastio prvoklasnim kajkavskim humorom. Pogledajte tko je došao na Kaj Buš. Šesnaesto izdanje susreta pučkih kazališta kajkavskog govornog područja Kajbuš i ove godine okupio je veliki broj zaljubljenika u domaći humor. Svi oni mogli su uživati u tri zanimljive predstave. Program je otvorila predstava Dnevnik malog Perice u izvođenju glumačke družine kazališta 21 iz Siska. Predstava je nastala prema tekstu Vjekoslava Majera, to je čuveni tekst Dnevnik malog Perice i isto tako smo izmontirali neke dijelove iz Dnevnika Oče Našeka koji je također tu dijelo istog autora i nismo se toliko držali filma, mada je taj film inače možda jedan od najboljih hrvatskih filmova, ako ne i sam najbolji, Tko pjeva zlo ne misli, bio osnova nečega što je zapravo ova radnja u kojoj se to događa u tjedan dana života jedne građanske obitelji u Zagrebu pred sam Drugi svjetski rat. Iz Dnevnika malog Perice gledaoci su mogli osjetiti ozračje Zagreba između dva svjetska rata, kao i čuti zagrebački kajkavski govor koji se upotrebljava u tom periodu. Ulogu malog Perice odigrao je mladi Max Heinemann. Koliko si se dugo priprema za ovu ulogu? Pa ova predstava mi smo ju radili prije 2 godine i svi smo se zajedno pripremali. Nismo se puno pripremali, ali sad kako već dugo igramo smo se uhodali. Je li ti teško zapamtiti tekst? Pa ne, lako mi je zapamtiti tekst, pa ja pomažem drugim glumcima jer ga oni zaborave. Evo, koliko dugo se baviš glumom? Pa od prvog razreda 7 godina. Kazališni susret organizirao je ogranak seljačke sloge Buševec s namjerom da promovira umjetnost na kajkavskom narječju. Trudimo se svaki puta da to bude kajkavština, koliko god maksimalno mora biti, da se popularizira, da se očuva to narječje naše i da jednostavno bude što više eksponirano u svim ovim kazališnim predstavama koje se izvode. Kajkavski dijalekt, polako ali sigurno, iz svakodnevnog govora istiskuje književni jezik i štokavica. Djeca su u školi u Zagrebu, u Gorici i to jednostavno je, štokavica je normalno ono kad se govori u školi, a jedno doma još uvijek, sa stari ljudi da, a ima još nešto nas koji smo, srednja generacija možemo reći, pa koristi se još uvijek u nekom doma razgovoru u kućnom. Manje vani, ali doma u kućnom još da. Loše vrijeme i kiša nisu spriječili brojnu publiku da dođe i 3 sata uživa u kazališnom programu prepunom smijeha i zabave. Na gostujuće utakmice nogometaši Gorice od sada će putovati na vlastita 4 kotača. U bojama Gorice klub je predstavio novi autobus.
Gradski i sportski ponos HNK Gorica iz dana u dan raste u svakom pogledu, kako na terenu, tako i izvan njega. Rezultati su jasno vidljivi i ponovo jako dobri, a u pozadini se klub razvija i na drugim razinama. Konkretno, odsad će naš prvoligaš na gostovanja ići u ušminkanom autobusu, oslikanom u klubske boje i motive. Na izgled je tu riječ o sitnom detalju, ali i trener Sergej Akirović dobro zna što to znači za klub. Znači da se razvijamo, ono što je i predsjednik Črnko rekao već na kraju prošle sezone, da smo mi došli učiti, razvijati se, učiti od drugih klubova. Neki drugi klubovi su imali buse, polako svi dobijaju i sigurno da je to korak prema naprijed i jedna, još jedan korak ozbiljnosti kluba u svemu ovome u Hanelu. Novi autobus javnosti je predstavljen uoči pobjede protiv Varaždina u prošlom kolu, pa su u klubu došli na neobičnu i zanimljivu ideju da se konferencija za novinare uoči Varaždina održi u autobusu. Trener Jakirović puno je toga prošao u svom nogometnom životu, ali presicu u autobusu nikad još nije održao. Nije, ovo je prvi put. Vjerujem da je vama prvi put ovaj presicu u autobusu, ali neko zanimljivo, svejedno je. Možemo pričati o nogometu gdje god. Sve ovo što se događa zapravo je u skladu s onim što klub želi, a to je novi i dodatni iskorak. Ako je i kako moguće, iskorak na europsku scenu. Znači sljedeći korak je avion nakon autobusa. Pa vidit ćemo, da. Već smo letili u Malme s avionom, tako da je lijepo. Vidim, ako bude avion, znači da smo ušli u europsku ligu. Barem, da. Govoreći o autobusu, u europske priče upletu se i čelni ljudi kluba, u kojem se uvijek gleda isključivo prema naprijed. Mislim da smo se zadali nekakve kriterije u sljedećih nekoliko godina i definitivno Gorica u ovom trenutku želi na neki način s jedne strane u infrastrukturnom smislu osigurati sve moguće uvjete za što kvalitetniju infrastrukturu, ne bi li jednog dana zaigrali Europu na stadionu. A jedan od tih koraka je i ovaj autobus, jer sigurno da klub kao Gorica mora pratiti nekakve trendove i u hrvatskom i u europskom nogometu, i ovo je taj korak gdje zapravo kroz taj dodatni komfor, zahvaljujući našim partnerima, prvenstveno Malux Prometu koji nas vozi, Unilineu i turističkoj zajednici Velike Gorice, smo napravili taj iskorak i mislim da će to biti jedna dobra promocija kluba, grada i čitave regije. Novi autobus lijep je i atraktivan, ali zapravo je logičan slijed. Naime, praktički svi prvoligaši imaju personalizirane i prepoznatljive autobuse, kakav će biti i ovaj gorički. Zapravo je HNL personaliziran u sklopu toga i definitivno mislim da Gorica nije tu nešto novo napravila, nego jednostavno pratimo trendove i nekakvu logiku i hrvatskog nogometa i HNL-a. Za sad je oslikan ovaj jedan autobus, no neki novi pogledi u budućnost otvaraju mogućnost da se jednog dana u sličnom autobusu voze i klinci iz omladinske škole. Točnije da će nakon ovog jednog doći i drugi, pa možda i treći autobus. Ja mislim da u ovom trenutku mi možemo, ne možemo ići na više od jedan, ali definitivno u budućnosti, s obzirom da je to partnerstvo sa tvrtkom koja vodi zapravo brigu o našem prijevozu, da ćemo u budućnosti vjerojatno narasti na 2-3 autobusa, pa da će sve selekcije unutar škole biti pokrivene sa tim. Gorički autobus je u komercijalnoj upotrebi, ali i rezerviran je za termine u kojima je potreban Gorici. Prvi od njih je ovaj petak, kad će momčad prvi put putovati u uređenom autobusu. Naime, u 19 sati će u Kranjčevićevoj ulici Gorica igrati protiv Lokomotive. Sve je tog petka poslijepodne bilo spremno za košarkaški spektakl u goričkoj gradskoj sportskoj dvorani. Nove tribine lijepo su se popunile. Ove sezone sjajnoj Gorici u goste je došla Cibona, aktualni prvak države i vodeća momčad na tablici, a dojam su upotpunili i plesači iz Megablasta. Trebao je to biti veliki derbi kola, ali na kraju od toga nažalost nije bilo ništa. Cibona je pobijedila 75-50, prelako i preuvjerljivo, tako da se o derbiju nakon svega teško može govoriti. Prije svega mislim da je igrače opteretila to priča o derbiju. Jel? Mislim, daleko smo mi od derbija. Mi moramo raditi svaki trening, svaku utakmicu, moramo raditi košarku da bi mi mogli se približiti ovom intenzitetu i ritmu koji je danas prezentirala Cibona. Prije svega mislim da nismo ušli na pravi način utakmicu, da smo iz meni nepoznatog razloga čak se prestrašili Cibone.
nismo uzimali šuteve, nismo imali pravu selekciju i nakon toga i kad hoćeš više ne ide. Mislim da postotak šuta od 26-27% koliko smo imali danas dovoljno govori o tome u kakvom smo mi u biti u kakvom smo bili stanju danas. Jel? Mislim da koliko je god Cibona bila danas dobra, mislim da smo i mi puno pomogli sa svojim nekim izborom dodavanja, sa selekcijom šuta i još tim nekim stvarima, rotacijama obrane koje nismo radili. Ja sam do 30. minute postavljaš akcije, ali vidiš da to jednostavno nije to. Tako da u svakom slučaju treba čestitati Ciboni. Cibona je nivo više i Cibona je danas zasluženo dobra. Potrajao je sastanak u slačionici nakon utakmice. Trener Sesar imao je potrebu svojim igračima objasniti neke stvari, sve s ciljem da već u sljedećoj utakmici budu bolji i uspješniji. Takvi će i morati biti, budući da ovaj vikend donosi još jednu tešku utakmicu, gostovanje kod Zadra u nedjelju u 20 sati. Jedan aba ligaš, u svakom slučaju moramo se opet dobro pripremiti. To je još jedna utakmica u kojoj mi nemamo šta izgubiti. Jeli? Poraz kao poraz ne treba biti tragičan. Mene više brine način na koji smo mi odigrali danas, pa i da smo izgubili sa nekom većom razlikom. Moramo se dobro pripremiti, skautirati dobro Zadar i otići dole hrabro, postaviti se, pa onda šta bude. Jel? Nakon 9 kola, Gorica je na 7 pobjeda i 2 poraza. Bez obzira na prikazano protiv Cibone, sezona je i dalje sjajna, a takva će, nadamo se, biti i dalje. Toliko u ovom City Pulsu. Pratite nas i dalje na City portalu. Lijep pozdrav! Razvrstavanje otpada počinje u vašem domu, na radnom mjestu, u školi. Razvrstavajmo otpad uz gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Ljekarne Zagrebačke županije savjetuju vas u svakodnevnim ritualima ljepote. U našim ljekarnama potražite savjet za njegu svih tipova kože iz palete proizvoda Dr. Stribor Kozmetike. Vaša koža treba prirodnu njegu uz Ljekarne Zagrebačke županije.